dvije utakmice ostale su još za nk osijek do kraja ove sezone Ona u petak na šubićevcu kada osijek igra protiv šibenika i onda iduće nedjelje kada u gradski vrt dolazi rijeka te dvije utakmice odlučit će hoće li se ovdje na novom stadionu iduće sezone igrati europski nogomet za nk osijek ali za navijače ovo je veliki ulog koji izabranici stjepana tomasa ne smiju prokockati protiv hajduka osijek je po Tomasom doživio prvi poraz nakon što je bivši reprezentativni branić preuzeo klupu posrnulog osijeka srećom ukoliko se momčad posljednje dvije utakmice probudi zimskog sna u koji je klub utonuo u proljeće bit će to dovoljno da se ova sezona ipak smatra uspjehom i dalje su problem ozjede ključnih igrača iz kluba se nadaju kako će se oporaviti barem jedan od dvojice ozlijeđenih prvotimaca koji su morali propustiti hajduk žaper i leovac kako bi u gotovo kompletnom sastavu krenuli po ključne bodove šibeniku je ova utakmica također od presudne važnosti za ostanak u elitnom društvu pa će navijači i svi gledatelji s pravom očekivati borbeni nogomet Utakmica se igra u petak u 18 sati, a u nedjelju 28. svibnja u isto vrijeme protiv rijeke bit će prilika za dostojanstven oproštaj od gradskog vrta, stadiona i prostora u kojem Osijek igrao 1958. Na Pampasu gdje se vrši posljednje ušminkavanje, Osijek će ući u novu eru u kojoj će pokušati ostvariti više generacijski tih i san svih ljubitelja kluba, titulu prvaka države.